Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Vinkovački gradonačelnik Mladen Karlić upriličio je konferenciju za medije na temu jučerašnjeg potpisivanja sporazuma s Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Riječ je o sporazumu kojim se dodjeljuje pomoć gradu na Bosutu za ostvarivanje dva projekta tehnološkog parka te turističkog prstena Sopot. Dva su to projekta, istaknuo je gradonačelnik Karlić, od velikog značaja za razvoj grada u gospodarskom i turističkom segmentu. Kandidiranje tehnološkog parka i turističkog prstena Sopot kao i konačan cilj povlačenje sredstava iz fondova Europske unije ne bi bio moguć bez suradnje s čelnim ljudima Županije Vukovarsko-Srijemske i stručnjacima uz pomoć kojih su ova dva projekta dobila zeleno svjetlo. Oba projekta su vrijedne negdje između 1,5 milijuna i 2 milijuna eura. Mislim da je izgradnja novog tehnološkog parka oko 2 milijuna eura, a turistički prsten Sopot oko 9 do 10 milijuna kuna. Ovogodišnja žetva koja je u Vukovarsko-srijemskoj županiji obavljena na oko 34 tisuće hektara završena je. Upravo kako se i očekivalo, prinosi su različiti i kreću se od 5 do više od 7 tona po hektaru. Iako godina nije bila naklonjena poljoprivrednicima, u konačnici mogu biti zadovoljni jer rezultati postignuti u ovogodišnjoj žetvi dobri su. Svakako da je uz dobru zemlju tome doprinijelo i dobro gospodarenje, odnosno primjena svih agrotehničkih mjera. Koliko smo proizveli u konačnici pšenice sa ovih 34 tisuće hektara? Pa računa se na nekih 180 tisuća tona, dakle na ukupnu vrijednost oko nekih 220 milijuna kuna i možemo biti zadovoljni, kao Vukovarsko-srijemska županija možemo biti zadovoljni sa prinosom i sa ukupnim vrijednošću. Još od 2006. godine na istoku Hrvatske provodi se monitoring i istraživanje komaraca. Provodi ga dr. Enrih Merdić iz Odjela za biologiju Osječkog sveučilišta u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom. Prošla je godina bila izrazito sušna, pa komarci nisu zadavali probleme. Inače, Vukovarsko-srijemska županija površinski dosta velika i zahtjevna je, jer postoji mogućnost od velike najezde komaraca zbog mogućih poplavnih i šumskih područja te velike kanalske mreže. Dođe li do invazije komaraca, a bilo ih je proteklih godina, dr. Merdić ističe kako se tretiranje treba obaviti na najučinkovitiji i najzdraviji način po ljudski život i okoliš. Kada su u pitanju tretiranja komaraca, dakle, Odjel za biologiju i ja osobno kao vodeći stručnjak u Hrvatskoj, vezan usto preporučujem i toplo se usmjeravam na larvicidna tretiranja, budući da su ona apsolutno najučinkovitija. Međutim, za upotrebu larvicidnih tretiranja potrebno je znanje gdje i kada treba tretirati. Upravo kod larvicidnih tretiranja postoje i metode koje su potpuno bezopasne za okoliš i to je onda još dodatan razlog da se zapravo preferiraju takve metode. Nastavljamo sa sportom. Novoosnovani Hrvatski nogometni klub Vukovar 1991. prvi će trening održati na gradskom stadionu u Vukovaru. Trener Ivica Radoš prozivku igrača obavit će sutra u 18 sati, no konačan sastav s kojim će klub ući u novu sezonu mogao bi biti poznat tek sljedećeg tjedna. Mi razmišljamo najkasnije do ponedjeljka i utorka, znači oni igrači koji sad nalaze na odmoru, da li su na moru ili ne i dalje, neovisno o tome, ali to je krajnji datum kada bi morali znati s kime ćemo ući u ovu sezonu. Još samo kratko o vremenu. Pretežno je vedro i vrlo vruće uz 34 Celzijeva stupnja. Za sutra prognostičari najavljuju djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku, mjestimice, kišu, pljuskove i grmljavinu. U istočnoj Slavoniji ipak će biti pretežno sunčano. Jutarnja temperatura od 15 do 20, a najviša dnevna od 31 do 36 stupnjeva. Toliko u vijestima. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Doviđenja.